krc. Začulo se iz jajeta pokraj guste šume. Iz malog se jajeta izlegao sićušni dinosaur. Otvorio je oči i sneno pogledao oko sebe. Koliko svjetlosti! U jajetu je vrlo mračno, pa je malšana zaslijepio sunčev sjaj. Pohrlio je natrag u jaje, uplašeno vrteći repićem, ali tada se oglasila njegova majka. Ne možeš tamo, jaje je razbijeno. Nježno ga je dotakla njuškom. Naviknut ćeš se na svjetlost, a svijet je već odveć lijep da bi se skrivao od njega. A na svijetu u to doba još nije bilo ljudi, pa čak ni trave, no bilo je mnogo drugih biljaka i različitih životinja. Dinosaura je bilo toliko da ih nitko ne bi mogao prebrojati. Neki su bili golemi s velikim i oštrim zubima, a neki maleni poput kokoši. Baš tako malen, premda je brzo rastao, bio je i naš dinosaur koji se uplašio svjetlosti. Živio je u velikom krdu, koje je stalno trčkaralo u potrazi za hranom. Dinosaurima iz krda omiljeno jelo nisu bile kremšnite ni šampite, jer tada još nije bilo slastičarnica. Jeli su biljke, pa čak i cvijeće. No naš dinosaur volio je cvijeće na drugačiji način. Kako divno miriše! Došao bi on do cvijeta i onjušio ga. Kako lijepo miriše! Čaroban miris cvijeća toliko mu se sviđao da nije imao srca pojesti ni jednu laticu. Zbog te velike ljubavi prozvali su ga Cvjetko. Međutim, i od velikih ljubavi postoje veće. Tako se jednog dana Cvjetko zaljubio u dinosauricu koja je u blizini njegova krda otkidala lišće iz krošnjih vala i za apetitom ga žvakala. Bila je ljupka, no vrlo teška i visoka. Viša od primjerice žirafe koja bi stala slonu na leđa. Dobar dan, Cvjetiću! Rekao joj je zaljubljeno naš mali dinosaur. Naravno, golema ga dinosaurica nije primijetila pa mu nije uzvratila pozdrav. Cvjetko je potrčao za njom viču. Nikada nisam vidio ljepšu nošku od tvoje. Nije ga mogla čuti jer je bac njezinih koraka odjekivao snažnije od njegova glasa. Osim toga, skakućući oko nje izlagao se velikoj opasnosti. Naime, da je dinosaurica stala na njega, Cvjetko je postao prva palačinka na svijetu. Cvjetko je bio neopisivo tužan, čak mu ni cvijeće više nije mirisalo. Dinosauri iz krda pokušali su mu popraviti raspoloženje. Rekli su mu da bi se trebao zaljubiti u neku dinosauricu koja ga ne može zgnječiti. Ali Cvjetko je bio neutješan te je naposljetku i zaplakao. Bile su to prve suze u njegovom životu. Tako je glasno plakao da je probudio muhu koja je spavala među obližnjim kamenčićima. Zašto plačiš? Reci mi, baš me zanima. Zaljubljen sam. Ali to nije razlog za plač. Dinosaurica koju volim ne primjećuje me. Ona je golema, a ja sam malen. Za nju sam najobičnija bezvezna muha. Čuši to, muha se strašno uznemirila. Bezvezna muha? Kakve grozne riječi. Oprostite, Pokunjao se još više Cvjetko. nisam želio biti nepristojan. Muha je neko vrijeme samo ljutito zujela, no onda je pomirljivo rekla. Mene su znale mučiti ljubavne zavrzlame, no sad sam pravi zavodnik. Zato me poslušaj. Ona te nikad neće zavoljeti ako ostaneš malen. Moraš izrasti. Toga izjedi sve što pronađeš. Razumiješ? Upita još muha i odleti dalje. Možda u nove zavodničke pothvate. Muha nije znala da će Cvjetko, ma koliko jeo uvijek biti malen. Cvjetko je to zaboravio i stao se prejeo. Trpao je u usta svu hranu na koju bi naišao. Paprat, otpalo lišće, kojekakvo zrnje, čak je jao. Pojao i nekoliko cvjetova. Nadao se da će postati gore sasvim kao njegova voljena dinosaurica. No uskoro ga je tako zabolio želudac da je legao na leđa i glasno zajaukao. Od toliko jela ne mogu disati. Popi malo vode. Kre, kre. Oglasila se iz barije zelena žaba. Nestaćeš se osjećati bolje.
Cvjetko je srknuo vodu iz bare. Bila je ljepljiva i vrlo neobičnog okusa, te mu od nje uopće nije bilo bolje. Fuj, radije bih srkao kaljužu. Ja u bari, kre, živim cijeli svoj život, kre, i sigurna sam da nema bolje vode od barske, kre, kre. Oprostite, danas sam vrlo nepristojan. Valjda zato što me muče ljubavni jadi. Cvjetko ispriča žabi sve o svome pregolemom ljubavnom problemu. Na to se ona nasmije. Lako ćeš, kre, osvojiti njeno srce. Moraš joj, kre, otpjevati serenadu, ljubavnu pjesmu. Doista, Cvjetko širom otvori oči. nauči me pjevati serenadu, žabice, molim te. Žaba je bila dobra učiteljica i Cvjetko je bio spreman stati pred dinosauricu i zapjevati joj prekrasnu ljubavnu pjesmu. Pronašao ju je na brežuljku gdje se upravo sunčalo. Stao uz nju, nakašljao se i započeo. Kre, re, re, kre, re, re, kr, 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 kre, kre. Cvjetko je pjevao vrlo zaneseno zatvorenih očiju. Kada je dovršio pjesmu i otvorio oči, oko njega je stajalo 10 golemih dinosaura koji su ga netremice promatrali sa svojih visina. Nije očekivao toliko publike, no bilo mu je drago što je njegov pjev privukao toliko obožavatelja. Njegova će ga dinosaurica sada sigurno zavoljeti, no ona je tek malčice spustila glavu i rekla. Kakva čudna žaba. Ali zašto se tako dere? Da je nešto ne boli? O koliko je Cvjetka boljelo srce dok je gledao dinosauricu kako odlazi. Oči su mu se ponovo napunile suzama, tada pokraj njega sleti vilinski konj. U doba dinosaura bio je to golem kukac. Krila su mu bila prozirna i vrlo lijepa. Nažalost, to što je netko lijep ne znači da je i pametan. A taj vilinski konjic bio baš jako budalast. Svojoj dragoj moraš pjevušti na uho. Rekao je Cvjetku pa ga upitao. Zašto nisi poletio prema njezinoj glavi? Ali ja sam dinosaurus. Dinosaurusi ne lete. Glupost. Svi mogu letjeti. To uopće nije teško. Samo moraš mahati krilima. Ja nemam krila. Onda maši nogama. A možeš i repom. Sigurno ćeš poletjeti. Evo kao ja. Zatetrala su krila vilinskog konjica i on odleti u plavičasto nebo. Zatetrali je Cvjetkovo srce. Možda ipak ja mogu letjeti. Uspio se na visoku stijenu, skupio hrabrosti i skočio. Mahao je nogama i prednjima i stražnjima. Mahao je repom, ali nije poletio jer, dakako, bio je u pravu. Dinosaursi ne lete. Zbogom! Padao je prema zemlji Cvjetko. Zbogom predivni svijete. Zbogom moja ljubljena dinosaurce. Nikad te više... Iznenada Cvjetko osjeti da više ne pada. Nije mahao nogama, ni repom, ali ipak je letio. To na leđima neobične životinje koja ga je uhvatila prije nego što je udario o tlo. Bio je to Quetzalcoatl, najveći stvor koji se ikad vinuo u zrak. Njegovim širokim krilima i nosorog bi mogao poletiti. Međutim, i veliki i snažni mogu biti vrlo tužni. Kada je golema letačica spustila Cvjetka na zemlju, priznula je u plač. Oluja je srušila stablo na rupu u kojoj sam snijela jaja. Svojim krupnim kljunom ne mogu i dohvatiti. Bili mi pomogao, maleni. Cvjetko je s mjesta pristao. Naravno, pomoći ću vam. Samo da se provučem. Zavukao se u rupu pod deblom i njuškom gurao jaja van, jedno po jedno. Budući letači su bili spašeni jer ih je sretna i zadovoljna majka sada opet mogla grijati svojim tijelom. Da je Cvjetko bio samo malko veći, ne bi im mogao pomoći. Zapravo, zaključio je tada. Sjajno je biti malen. Hodajući ponosno uzdignute glave, među ružičastim je cvijećem opazio dinosauricu majušnu poput njega. Osmijehnula mu se, a on je duboko udahnuo.
Cvijeće mu nikada prije nije tako lijepo zamirisalo.